božanstvo onoga što je vas dirnulo u susretu sa Svetom Terezijom. A sad želimo čuti nju. Evo, želimo kroz njezine misli, iz njezinih dijela, moj život, put savršenosti, zamah duše, čuti nekoliko njezinih poticaja i kroz ovaj meditativno-molitveni dio ući u molitvu, u svoj osobni razgovor s Isusom kroz njezine poticaje. Evo, čućemo njezine tekstove i antifone spomenute i spjevamo njezine misli. Dijamantni dvorac. Moleći danas našega Gospodina da govori preko mene i ne nalazeći ništa što bih rekla, niti kako bih započela ispunjavati ovu poslušnost. Sigurno mi je ovo što ću sada reći, zato da bih počela od neke osnove, a to je promatrati našu dušu zamkom, cijelim od jednog jedinog dijamanta ili presjajnog kristala, gdje ima puno prostorija, kao što na nebu ima puno stanova. Ako to dobro promotrimo, sestre, pravednikova duša upravo je raj, gdje on kaže da ima svoje nastave. Pa kako vam se čini da će biti prostorija gdje se naslađuje tako moćan, tako mudar, tako čisti kraj, tako pun svih dobara? Ne nalazim ničega s čime da usporedim veliku ljepotu jedne duše i onu veliku sposobnost. I doista, koliko god bili pronicljivi, naši umovi zacijelo jedva mogu shvatiti, isto kao što ne mogu promatrati Boga, a on sam kaže da nas je stvorio na svoju sliku i sebi slično. Ako je tako, kao što jest, nema razloga da se naprežemo nastojeći shvatiti ljepotu toga zamka, jer budući da je razlika između njega i Boga onakva kakva je između stvoritelja i stvorenja, jer je stvorenje, dosta je da njegovo veličanstvo kaže da je načinjena na njegovu sliku, pa da nekako uzmognemo shvatiti veliko dostojanstvo i ljepotu duše. Sakriveno blago. Računajmo dakle da je u nama palača neizmjernog bogatstva. Cijela građevina od dragog kamenja, onakva kakva dolikuje takvom gospodinu.
i da vi pridonosite tome da bude takva, budući da je zaista takva. Jer nema zgrade takve ljepote kao što je čista duša i puna krepnosti. A što su ove veće, jače blista kamenje. Te da je u toj palači ovaj veliki kralj koji je smatrao shodnim da bude vaš otac i da je na prijestolju prevelike vrijednosti, a to je vaše srce. Smijat ćete vi se možda i reći da je to posve jasno, a imat ćete i pravo, jer meni je to bilo mutno neko vrijeme. Jasno sam shvaćala da imam dušu, ali koliko vrijedi ta duša? I tko je u njoj? Kada si ne bih bila prekrivala oči ispraznostima života, da to vidim, nisam shvaćala. I po mojem mišljenju da sam shvaćala, kao što sada shvaćam, da u ovu majušku palaču moje duše stane tako veliki kralj, ne bih ga bila toliko puta ostavljala samoga. Češće bih bila s njime i više bih se bila trudila da ne budem tako prljava. Ali kakve li divne stvari da se onaj koji bi prepunio tisuće i više svjetova s ovom veličinom zatvara u nešto tako sitno. Sve se sastoji u tome da mu se predamo kao nešto što je njegovo, sa svom odlučnošću i da mu omogućimo da može dodavati ili oduzimati kao od našega sluha. A budući da on neće prisiljavati našu volju, uzima ono što mu dajemo, ali ne daje sve u potpunosti, dok mu mi sebe ne damo u potpunosti. To je sigurna stvar. A zato što je toliko važna, podsjećam vas na to toliko puta. Niti djeluje u duši kao kada je sasvim njegova, niti znam kako bi djelovao prijatelj posvemašnjega sklada. Jer ako palaču ispunimo svjetinom i tričarijama, kamo ćemo stati Gospodin sa svojom pravdom. Zatvori oči. Mislite li da je malo važno za rastresenu dušu spoznati ovu istinu i uvidjeti da joj nije potrebno ići na nebo zato da razgovara sa svojim vječnim ocem i da se naslažuje s njime, ili pak da joj je potrebno govoriti glasno?
blizu da će nas čuti, a ni krila joj nisu potrebna zato da ga ide tražiti, već treba samo povući se u samoću i gledati ga u sebi i ne iznenaditi se tako dobrom gostu, nego s velikom poniznošću razgovarati s njime kao s ocem, moliti ga kao oca, iznositi mu svoje nevolje, tražiti od njega pomoć za njih, shvaćajući da nije dostojna biti njegova kći. Ovaj način moljenja mnogo brže sabere misao. To je molitva koja donosi sa sobom mnoštvo dobara. Zove se sabranost, jer duša skuplja sve svoje snage i uvlači se u sebe sa svojim Bogom. One koje se na ovaj način budu mogle zatvoriti u ovo malo nebo naše duše, gdje je onaj koji je stvorio i njega i zemlju, i naviknuti se da niti gledaju, niti budu tamo gdje bi se zabavljala ova vanjska čula. Neka smatraju da idu po vrsnome putu i da će sigurno stići piti vodu s izvora, jer prevaljuju mnogo za malo vremena. Poput onoga su koji putuje nekom lađom, pa s malo dobroga vjetra stigne na cilj putovanja za malo dana, a oni koji putuju kopnom zadrže se više. To je sabranost koja mi se čini da je također vrhu naravna, jer i ne pijući dolazi do toga da se zatvaraju oči i želi samoća, te se bez upinjanja čini se pravi zgrada za molitvu koja je spominjana. Izgleda da osjetljiva izvanjske stvari gube svoje pravo, zato da duša zadobiva svoje koje je bila izgubila. Zatim se pobrinite da imate društvo. A koje je bolje društvo od samoga učitelja, koji vas je naučio molitvu koju ćete moliti? Pretočite sebi da je Gospodin uz vas i gledajte s kakvom vas ljubavlju i poniznošću poučava. I vjerujte mi, dok budete mogle, nemojte biti bez tako dobrog prijatelja. Ako se naviknete na to da ga dovodite k sebi i ako on vidi da to činite s ljubavlju i da mu nastojite ugoditi, nećete ga moći, kako kažu, odbaciti od sebe.
neće vas iznevjeriti nikada. Pomagat će vam u svim vašim nedaćama, imat ćete ga posvuda. Mislite li da malo znači takav prijatelj u blizini? U prisutnosti tako dobrog prijatelja, uz tako dobrog zapovjednika koji je stao na čelo u trpljenju, sve se može podnijeti. Pomoć je i daje hrabrost. Nikad ne zakazuje. Istinski je prijatelj. I jasno vidim, a i kasnije sam uvidjela, da bismo ugodili Bogu i da nam udjeljuje milosti, kako hoće da to bude iz ruku ovog presvetog čovještva. Jasno sam uvidjela da kroz ta vrata moramo ući, ako hoćemo da nam nenadmašivo veličanstvo razotkrije velike tajne. Prema tome neka vaša milost, Gospodine, ne zaželi drugoga puta, makar se nalazila na vrhuncu modrenja. Po njemu idete sigurno. Ovaj naš Gospodin jest taj po kojem nam dolaze sva dobra. Blago onomu koga uistinu bude ljubio i uvijek imao pored sebe. Dug je život, a u njemu ima puno tegoba, pa nam je potrebno ugledati se u naš uzor Krista, kako ih je podnio, pa čak i njegove apostole i svece, da bismo ih nosile savršeno. Predobro je društvo, dobri Isus i njegova presveta majka, da se ne odvojimo od njega i jako uživa u tom da se sažalimo nad njegovim patnjama, makar kad ostavimo svoje zadovoljstvo i užitak. duša žudi. Govorim sada o onima koji počinju biti sluge ljubavi, jer mi se ne čini ništa drugo, odlučimo li se na putu molitve slijediti onoga koji je nas toliko ljubio. Tako je velika čast da se neobično naslađujem misleći na to.
Posve mi je jasno da nema cijene kojom bi se moglo kupiti tako veliko dobro na zemlji. No kada bismo činili ono što možemo, ne navezujući se ni na što njezino, nego kada bi sva naša briga i nastojanje bili oko neba, vjerujem da bi nam se, bez sumnje, vrlo brzo dalo ovo dobro, kada bismo se brzo posve odlučili, kao što su to neki sveci učinili. Ali nama se čini da dajemo sve, a nudimo Bogu samo prihod i plodove, no zadržavamo i metak i vlasništvo. Odlučimo se biti siromašni i to je vrlo vrijedno, ali se puno puta vraćamo brizi i nastojanju kako nam ne bi nedostajalo ne samo ono što je potrebno, nego i ono što je suvišno. Tako je i sa svim drugim stvarima. Duhovitog li načina traženja ljubavi Božje. I odmah je hoćemo punih ruku, kako se to kaže. Pridržati si svoje sklonosti i puno duhovnih utjeha uz to ne pristaje dobro, niti mi se čini da se slaže jedno s drugim. Napokon hoću zaključiti s ovim. Da se uvijek kad se misli na Krista sjetimo ljubavi kojom nam je udjelio toliko milosti i kako nam je veliku ljubav iskazao davši nam takav zalog da je gaji prema nama. Jer ljubav vabi ljubav. I makar bila riječ o samim počecima i mi bili jako nevaljali, nastojimo uvijek paziti na to i težiti tome da ljubimo. Jer ako nam Gospodin jedanput udijeli milost da nam se utisne u srce ova ljubav, bit će nam sve to lako i za vrlo kratko vrijeme i bez ikakva napora prijeći ćemo na djela. Neka nam je udjeli njegovo veličanstvo, budući da zna koliko nam pogoduje, zbog one iste kojom nas je ljubio i zbog njegova slavnoga Sina, koji nam ju je uz toliku vlastitu cijenu pokazao. Amen. Da
se preda ljubavi. Za ništa drugo znati ne želi, nego dati se ljubavi. Sva duša za tim žudi, da se preda ljubavi. Za ništa drugo znati ne želi, nego dati se ljubavi. Poniznost je hoditi u istini. Istina ne može lagati. Prisjećam se koliko je toga Pilat pitao našeg Gospodina kad mu je u njegovoj muci rekao da što je istina i kako malo ovdje znamo o najvećoj istini. Željela bih bolje objasniti ovu stvar, ali se to ne može iskazati. Zaključimo po tome, sestre, zato da bismo se u nečemu prilagodili našemu Bogu i zaručniku, kako će biti dobro da uvijek jako nastojimo ići u istini. Ne kažem samo da ne kažemo laž, jer u tome, slava Bogu, već vidim kako u ovim kućama jako pazite da je ne kažete ni za što. Dapače, da idemo u istini pred Bogom i pred ljudima kako god budemo mogli, posebice ne htijući da nas smatraju boljima nego što jesmo, te dajući u svojim djelima Bogu ono što je njegovo, a nama ono što je naše, i nastojeći u svemu iznaći istinu, pa ćemo na taj način malo držati do ovoga svijeta, jer je sam laž neistina i kao takav nije postojan. Jedanput sam razmišljala iz kojeg je razloga naš Gospodin bio toliki prijatelj kreposti, poniznosti i sinulomije. Po mojem mišljenju, ne razmišljajući o tome, nego odjednom ovo. Da je to stoga što je Bog najveća istina, a poniznost je život u istini, i vrlo je velika u tome da po sebi nemamo ničeg dobrog, već bijedu i da smo ništa, a tko to ne razumije, živi u laži. Onaj pak, tko to shvati, više ugađa vrhovnoj istini, jer živi u njoj. Udostojao se Bog, sestre, udjeliti nam milost, da nikad ne napustimo samospoznaju. Amen. Život u istini je poniznost, život u istini je poniznost, jer je Bog najveća dobrota, jer je Bog najveća dobrota. Život u istini je poniznost, život u istini je poniznost, život u istini je poniznost, jer je Bog najveća dobrota, jer je Bog najveća dobrota. Život u istini je poniznost. Život u istini
životu istini je poniznost, životu istini je poniznost, jer je Bog najveća dobrota, jer je Bog najveća dobrota, životu istini je poniznost, životu istini je poniznost, životu istini je poniznost, jer je Bog najveća dobrota, jer je Bog najveća dobrota, životu istini je poniznost. Vosak u tvojim rukama. Njegovo veličanstvo najbolje zna što nam priliči. Ne treba mu savjetovati što nam treba dati, jer nam s pravom može reći da ne znamo što tražimo. Sva težnja onoga tko počinje s molitvom, i nemojte to zaboraviti jer je jako važno, mora biti u tome da radi, da se odluči i pripravi koliko god bude mogao da svoju volju uskladi sa voljom Božjom. I kako ću reći kasnije, da se u tome sastoji najveća savršenost koja se može postići na duhovnom putu. Tko to savršenije bude posjedovao, više će primiti od Gospodina i dalje na ovom putu. U tome se sastoji sve naše dobro. Ako pogriješimo na početku, htijući odmah da Gospodin vrši našu volju i da nas vodi kako sami zamislimo, kakvu čvrstinu može imati ova zgrada. Zar niste čule za zaručnicu koju je Bog uveo u odaju vina i uredio u njoj ljubav? Pa to je to, jer kako se ta duša već predaje u njegove ruke, a velika joj je ljubav tako obuzela da niti zna, niti hoće, osim da Bog od nje napravi ono što bude htio. Jer Bog nikad neće udjeliti ovu milost, po mojem mišljenju, osim onoj duši koju zaista smatra svojom. Hoće da izađe odande, a da to ona i ne shvaća, opečačena njegovim pečatom. Jer u istinu duša tu predstavlja samo vosak, dok pečat utiskuje drugi, zato što ga vosak ne utiskuje sebi, samo je pripravljen, hoću reći mekan, a čak ni za tu pripravu ne smekšava se ona, već je mirna i pristaje na to. Ah, Božja dobroto, jer sve mora biti na vaš teret. Hoće samo našu volju i da nema prepreke za voskom. Neko pripravno
živjeti Krist. Pišem eto ovo i čini mi se da bih uz vašu pomoć i po vašem milosrđu mogla reći što i Sveti Pavao, premda ne s onom savršenošću, kako ne živim više ja, nego vi, stvoritelju moj, živite u meni. Prema tome, premda ima nekoliko godina koliko mogu razabrati, da me vi vodite svojom rukom, te vidim da imam želje i odluke, a na određen način to je potvrđeno iskustvom tijekom ovih godina u mnogim stvarima, da ne učinim ništa protiv vaše volje, koliko god malo bilo. Ipak, zacijelo, nanosim puno uvreda vašem veličanstvu, a da toga nisam svjesna. Isto tako čini mi se da nema ništa čega se iz ljubavi prema vama s velikom odlučnošću ne bih prihvatila, a u nekim stvarima vi ste mi pomogli da uspijem. I ne želim svijeta, niti ičega njegova, niti mi se čini da mi pruža zadovoljstvo išta što je izvan vas, a ostalo mi izgleda težak križ. Tako je velika tajna i tako uzvišena milost ono što tu Gospodin saopćava duši u jednom času, da ne znam s čime da to usporedim, nego s time da je Gospodin hoće pokazati u tom času kakva je slava na nebu. Na tako uzvišen način kako nije ni jedno viđenje niti duhovni užitak. Ne može se reći doli, koliko se to može shvatiti, da duša postaje jedno s Bogom, budući da je isto tako duh, njegovo veličanstvo i tijelo, pokazati ljubav kojom nas ljubi, dajući na znanje nekim dušama dokle seže, zato da hvalimo njegovu veličinu, stoga što se toliko htio sjediniti sa stvorom, da se, poput onih koji se više ne mogu rastati, on ne želi rastati s njome. Možda je upravo to ono što kaže Sveti Pavao. Tko se priklanja ili združuje s Bogom, postaje jedan duh s njime, dotičući ovaj uzvišeni brak, što pretpostavlja da se njegovo veličanstvo zbližilo s dušom putem sjedinjenja. Čini se da isto tako može reći i duša, jer se to zbiva ondje gdje leptirica koju smo spominjali umire i s velikim užitkom, zato što je njezin život već Krist. Otkrivati u raju.
se u izobilju daje vode košuti koja je ranjena. Ovdje se naslađuje u šatoru Božjem. Ovdje golubica koju je poslao Noa da vidi da li je prestala oluja, nalazi maslinu kao znak da je našla kopno u ovim vodama i olujama ovoga svijeta. O Isuse, kad bi čovjek poznavao mnoštvo stvari iz pisma kojih zacijelo ima, da se objasni duševni mir. Bože moj, budući da vidite koliko nam je to važno, učinite da ga kršćani htjedno potražiti, a onima koji ga posjeduju, nemojte ga oduzimati po vašem milosrđu. Jer na koncu, dok im ne budete dali istinski mir i odveli ih tamo gdje ne može prestati, uvijek treba živjeti u strahu. Kažem istinski, ne zato što bih smatrala da ovaj nije takav, nego zato što se može vratiti onaj prijašnji rat, kad bismo se udaljili od Boga. A kako li će teško biti ovim dušama, videći da im može ponestati ovo veliko dobro. To ih potiče da budu još pažljivije i da iz svoje slabosti uz nastoje izvući snage kako svojom krivnjom ne bi propustile išta što im se može pružiti da više ugađaju Boga. Što ih više njegovo veličanstvo odpomaže, to se više boje sebe. A kako su u ovim njegovim veličanstvenostima još bolje upoznale svoje jade i još im se većima čine njihovi grijesi, kad su takve da se ne usuđuju podignuti oči poput carinika, a drugi su put pak željne da im se skonča život samo da budu na sigurnome, premda ubrzo poradi ljubavi kojom ga ljube, ponovno žele živjeti zato da mu služe i u svemu što ih snaže uzdaju se u njegovo milosrđe. Kažu vam, sestre, da im ne nedostaje križa, osim što ih ne zbunjuje niti čini da izgube mir, već brzo prođu poneke oluje poput vala i smiruje se more. Jer svijest o Gospodinovoj nazočnosti navodi ih da brzo zaborave sve. Neka zavijeke bude blagoslivljan i hvaljen od svih njegovih stvorova. Amen.
ćemo završetku sa molitvom vjernika po zagovoru Svete Majke Terezije u koju želimo uključiti nove nakane. Možemo ovdje stati jer ovaj mikrofon nam je bolji. Evo, uputit će i predstavnici karmelskih laika i mladih iz Hrvatskog Leskovca, iz Zagreba i Strmca, uključujući sve naše potrebe i nakane. Gospodine Isuse Kriste, ljubav Tvoga božanskog srca preobilno se izvela u srce i život Svete Majke Terezije. Prozvala se Tvojim imenom, Terezija od Isusa. Potaknuo si je Ti vječni, da njena duša želi ono što nikad ne završava. Zato ulazi u Karmel, ovdje uz Tebe, Kriste, molitva, šutnja, samozataja, revno za spas duša i ljudi, bili su sav njezin život. Sada uživa Tvoju neizmjernu ljubav u vječnosti zauvijek. Utječemo se njezinom moćnom zagovoru, moleći Tvoj blagoslov, Gospodine, za potrebe crkve i svijeta. Gospodine, izvore života i svetosti, Ti po svetima svojim očituješ bezbrojna čudesa svoje milosti. Po zagovoru Svete Terezije, naučiteljice crkve, trajno obnavljaj u svojoj crkvi unutarnji izvor molitve i kreposti i vodi je putem savršenosti. Daj da u prolaznosti i vapajima ovoga svijeta crkva pokazuje dušama put svjetla i spasenja, te radosno svjedoči da samo Ti si dosta. Molimo Te. Gospodine, usliši nas. Zahvaljujemo Ti, Gospodine, što si svojoj crkvi darovao karmelski red i bogatstvo Tebi posvećenih života, sestara i braće u molitvi, sebedarju i vršenju volje nebeskog Oca. Primi kao ugodan prinos njihovu ljubav, Tebi darovanu u životu molitve i služenja bližnjima. Daj da poput života Svete Terezije, izgaranje i njihovih života za Tebe razgori oganj Tvoje ljubavi u cijelom svijetu. Molimo Te. Gospodine, usliši nas. Gospodine, Ti si Svetu Tereziju učinio svojom prijateljicom i otkrio joj tajne svoga srca. Sjedini i nas, karmelske majke, obitelji i mlade, sa sobom svojim neizmjernim prijateljstvom, da bismo, uronivši u tajne Tvoje ljubavi, navješćivali čudesa Tvoga milosrđa ovome svijetu i bližnje privodili Tebi. Molimo Te. Gospodine, usliši nas. Gospodine, neka se Tvoj pogled ljubavi i prijateljstva zaustavi na mnogim mladima i rasvijetli im oči srca, da u nasljedovanju Tebe u karmelskom pozivu prepoznaju blago koje im želiš darovati. Po zagovoru Svete Terezije obdari sve karmelske zajednice novim duhovnim zvanjima za izgradnju crkve i preobrazbu svijeta. I daj da Ti svako srce koje zoveš spremno odgovori: evo me, Gospodine, molimo Te. Gospodine, usliši nas. Gospodine, čiste srcem proglasio si blaženima i obećao da će Tebe gledati. Očisti naša srca da Te i mi, poput Svete Terezije i naše blažene utemeljiteljice Marije Terezije, u svima gledamo, ljubimo i služimo. Čuvaj nas da nikada ne izgubimo posvetnu milost, već zauzeto nastojimo oko vlastitog posvećenja i širenja Tvoga kraljevstva. Molimo Te. Gospodine, usliši nas. Gospodine,
ti koji si umro radi našeg opravdanja i uskrsnuo radi našeg uskrsnuća, učini da se oni koji su u tvojoj ljubavi umrli raduju u vječnom zajedništvu s tobom, Svetom Terezijom i svima svetima, molimo te. Gospodine, usliši nas. Evo, mi ćemo kao predstavnici kliknuti pred moćnik i relikvije i vas pozivam koji možete, evo, kliknimo, ostanimo jedan trenutak u osobnoj molitvi. Gospodine Isuse, ti si prijatelj od kojega nam dolazi svako dobro. Otvori naša srca da budemo svjesni tvojeg pogleda i tvoje prisutnosti kao prijatelja koje možemo sve iskreno povjeriti, sve radosti i tjeskobe. Neka naša molitva ne bude samo izricanje naših želja, nego, Isuse, poput tvoje i Terezine, sinovski razgovor s Ocem, iskreno traženje njegove volje. Ovih nekoliko trenutaka tišine recimo, predajmo Svetoj Tereziji u njezin zagovor sve nakane i potrebe svojih srdaca i života. Gospodine, primi naše vapaje, primi sve što smo izrekli, primi naš umor i žrtve koje ti prinosimo. Primi ih poput mrvica kruha koje će se ugraditi u tvoju žrtvu, u nebeski kruh za život svijeta. Primi i prinesi Ocu sve ono što smo ti izrekli. A to molimo najljepšom molitvom koju si nas ti naučio. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svoj daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Gospodine, duhom si svojim potaknuo Svetu Tereziju, majku našu, da u crkvi zacrta novi put savršenstva. Daj da i mi u njezinoj nauci trajno nalazimo duhovnu hranu, te nas zahvati živa želja za pravom svetošću, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Sveta Terezija od Isusa, moli za nas.